naših djevojaka. Ni situacija postupanja zakon priča prvo prema osnovno ženskog spola. Zato nam trebaju dame koje svojim empatijskim odnosom prema svemu ipak podignu kvalitetu i razinu života više u hrvatske policije. Nemojte razmišljati o tome da li kao djevojka, dakle ne samo neka fizička snaga i jačenje tijela, tu je naravno se jačenje duha. Leđeći, hop! Leđa, hop! Izmjena! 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 Znači, po tim tragovima sam. Ajmo još jednu stvar. Vidite li tamo tragovi krvi? Kako, kako se ti tragovi krvi slijevaju? Od te bliže uđite slobodno unutra. Ako ima volju da se... Ne, ne, mi, da. Ako ga to interesira, to što ne. Da, prema dolje, što je. Ovo je pao, Dajmo biti